Prema podacima AGB Nielsen istraživanja medija za mjesec travanj 2016. godine, Mreža TV i dalje najgledanija regionalna televizija u Hrvatskoj, a mjesečni nam je doseg nešto veći od 741 tisuću gledatelja diljem Lijepe naše u prime time terminu od 18 do 23 sata na populaciji osoba starijih od 4 godine koji u kućanstvu imaju barem jedan ispravan TV prijemnik. I usporedbi s drugim regionalnim televizijama na dnevnim podacima, Mreža TV je i dalje najgledaniji TV kanal s dnevnim dosegom većim od 129 tisuća gledatelja. Naše najgledanije emisije vlastite produkcije imaju porast gledanosti u odnosu na ožujak i to od 10 do čak 50%. Najgledanija emisija na Mreži TV je Stav, pa slijede Mreža Danas, Glavom kroz ekran, Na vrućem stolcu, Necenzurirano, Bitno, Vježbanje demokracije i Elipsa. Dobroj gledanosti doprinosi i gledanost Mreže TV Split, koja je za više od 50% gledanija od svoje regionalne konkurencije, te je broj 1 po gledanosti u Dalmaciji. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste s nama i trudit ćemo se biti još bolji. Od 47 točaka dnevnog reda, one ključne su u prvih sat vremena skinute sa dnevnog reda. Najviše se rasprave očekivalo na prodaju gradskih nekretnina, no do toga nije došlo, jer SDP nije podržao prijedlog Ive Baldasara. Čini se da je gradonačelnik postao oporba u gradskom vijeću. Skinuli ste točku dnevnog reda na kojem smo vam sve trebali objasniti, kao što sam vam predložio, i samo prije samoga glasanja smo mogli prekinuti, pa je vratiti za mjesec ili dva ponovo da bi vam objasnili zbog čega imamo potrebu prodavati dio nekretnina koje smo planirali i koje vam se u proračunu već nalaze i koje je jedan dio ovo gradsko vijeće izglasalo u proračunu. Osim najbitnije točke o prodaji gradskih nekretnina, Petar Škorić u ime kluba Domoljubne koalicije tražio je da se skinu točke o suradnji s braniteljima iz 2015. godine, jer to već ima kroz proračun, kao i da se povuče točka o sporu na Trgu Hrvatske bratske zajednice, jer se tu nema ništa novo za reći. To se i učinilo. Grad Zagreb objavio je javno nadmetanje za kupnju novih vozila u iznosu od 55 milijuna kuna. Za zagrebački SDP sporna je ne samo javna nabava u tom slučaju, već i okolnosti u kojima se kupuju vozila. U uvjetima u kojima se smanjuju sredstva za obroke u školama, u kojima se deložiraju trgovci sa Bonogajske tržnice, potpuno je neprihvatljivo nabavljati nova vozila. S aktualnim gradskim problemima gradonačelnik će se lakše nositi jer će, kako najavljuje, uskoro imati većinu i u gradskoj skupštini. Dva dana uoči sjednice skupštine Bandić je potvrdio da će podržati Andriju Mikulića za predsjednika ove zastupničke institucije, čime bi neformalni savez mogao postati formalan. Da mora imati kvalificiranu većinu da možemo donositi meritorne odluke. A da bi to imali, moramo imati koalicijskog partnera. A koliko ja znam, da će to biti sa HDZ-om. To je jasno, dakle, preslika nacionalne koalicije Kosor, Bandić, HDZ u gradsku skupštinu. Dok se maratonska sjednica gradskog vijeća odvijala u Banovini, ispred zgrade gradske uprave prozivajući svih 35 vijećnika, okupilo se stotinjak prosvjednika. Prozivali su sve one koji sjede u Banovini, a ništa ne rade. Oni radišni se ne moraju bojati za sebe. Kazao je na samom početku svog obraćanja jedan od prosvjednika inicijatora Goran Jugović. Ja mislim da svi koji su sili, odnosno njih 35 trenutno koji sjede gori u gradskoj upravi, gdje ih uopće ne dolazi na te sjednice vijeća, mi ih plaćamo, mi znači svako radi, on gradu ih plaća. Njihova vlast je proizašla od nas, mi smo im davali glasove ili nismo, oni su tu radi nas, ne mi radi njih i žalosno je da se mi moramo ovdje skupljati i njima govori da radi. Prosvjedom pokušava se apelirati na predstavnike gradske vlasti da prime prosvjednike i razgovaraju s njima o konkretnim rješenjima problema uz prisutnost medija. Kažu da je već bilo previše obećanja. Kutinski SDP na konferenciji za medije osudio je posljednju odluku hrvatske vlade kojom su Petrokemiju skinuli s popisa tvrtki od strateškog interesa za Hrvatsku. Ne možemo prihvatiti da se nakon svih prethodnih loših iskustava priprema još jedna privatizacija na HDZ-ov način. SDP neće mirno promatrati kako se bez uključivanja javnosti događaju sudbonosne odluke za hrvatsko gospodarstvo, pa tako i za Kutinu. SDP-ov vijećnik Šivak podsjetio je na velik doprinos Petrokemije i njenih zaposlenika u Domovinskom ratu, koji su bili ogromna logistička potpora hrvatskoj vojsci. Veliki dio djelatnika te tvrtke bio je na prvoj crti bojišnice, dok preostali dio radio i čuvao Petrokemiju.
Žalosno je da njezinoj sudbini danas odlučuju oni koji nisu bili u Hrvatskoj. Kutinski SDP-ovci zaključili su da imaju spremne daljnje aktivnosti te da će uvijek biti na strani Kutinčana. Kako bi bila još uspješnija u povlačenju novca iz europskih fondova u području obrazovanja, područja u kojem inače Sisačko-moslavačka županija ostvaruje zapažene rezultate, nedavno je organizirana i edukacija za djelatnike u 22 škole za pisanje EU projekata. I koji su se 3 dana osposobljavali za pripremu pisanja projekata upravo koji će se onda aplicirati na EU fondove. Još uvijek ističe Piletić, traje i EU projekt Učini obrat, gdje smo također dobili sredstva za promociju obrtničkih zanimanja koji su deficitarna, koji se traže na tržištu rada. Radi se na projektima prekogranične suradnje. Županijsko povjerenstvo za ravnopravnost spolova Zadarske županije povodom obilježavanja Međunarodnog dana obitelji organiziralo je prigodnu tribinu. Ovom prilikom održana su 2 predavanja s naglaskom na važnosti komunikacije unutar članova obiteljske zajednice. Mislim da nam danas nije jednostavno, stoga jer ova kriza utječe i na formiranje novih mladih obitelji, koje su u principu i osnovna socijalna jedinica svakog društva. Naime, svaki pojedinac u obitelji stječe prva životna iskustva i komunikacijom kroz obitelj stvara nekakav svoj, ne nekakav svoj, nego sustav vrijednosti. Mnogo je izazova s kojima se današnje obitelji svakodnevno susreću. No kako bi obitelj ostala funkcionalna i sretna, potrebno je naučiti komunicirati. Komunikacija tako postaje temelj društva u svim segmentima, a prvenstveno unutar obiteljske zajednice. Diljem Hrvatske maturanti su napustili srednjoškolske klupe i već tradicionalno obilježili svoj dan. Nešto prije podneva zagrebačkim ulicama, posebice glavnim trgom, zavladalo je 5000 maturanata. Sve smo pripremili! Sve, od torti do slavlja, sve! Kako ste se dogovorili s ovom pisom na majicama? Nikako! Od male digresije do ekonomske depresije! Bilo je i onih koji su osim zabave razmišljali o državnoj maturi koja slijedi nakon napuštanja srednjoškolskih klupa. I trebaju malo prilagoditi državnu maturu za nas iz medicinske, to je sve. Pa zato što mi 3 godine radimo struku. Mi 3 godine znamo internu, kiruršku i onda gimnazijalac ima prednost. To nema smisla. U povrci šarenila, glasnog zviždanja i smijeha, maturanti su se zaputili prema Bundeku. Sutra će na kopnu biti sunčano s promjenjivom naoblakom. U jutarnjim satima moguća magla. Na sjevernom Jadranu oblačno i suho. Na južnom Jadranu bit će umjereno oblačno, ali toplo. Vjetar će na kopnu biti umjeren jugozapadni. Na Jadranu slab do umjeren jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Navečer u okretanju na jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu bit će između 2 i 7 stupnjeva Celzijevih. Na Jadranu od 9 do 14 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna temperatura na kopnu bit će između 17 i 21 stupanj Celzijevih. A na Jadranu će se kretati između 18 i 23 stupnja Celzijevih.